Imala sam samo 19 godina kada sam prisiljena da napustim svoj dom. Spasili su me neki dobri ljudi, iako neki od njih više nisu s nama, želim im mirnu dušu. O zlim ljudima ovdje nema mjesta jer ne želim trošiti riječ i energiju na njih. Kakvo je bilo moje djetinjstvo? Pa hajde zajedno da se prisjetimo tih dana. Ako ste rođeni 70-ih, onda dijelimo sličnu sudbinu. Sjećam se kako je moja majka čuvala kristalne čaše za posebne prilike, tanjire i kašike za goste. Posteljina se nije dirala jer bi bilo važno da sve bude spremno za prave posjetioce. Nakon pranja suđa na sudoperu se stavlja heklana ruta i vaza sa cvijećem, što je značilo da se ništa ne smije dirati. Ulazili smo u kuću sa cipelama u rukama. Ako slučajno zazvoniš na vrata 2 puta, to bi bilo nekulturno. Muziku sam slušala samo na Walkmanu da ne smetam komšijama. I tako kako sam se udaljavala od kuće dok se lik mog oca smanjivao, to je bio naš zadnji zagrljaj. Obrecala sam suze sa rukavom džempera i prestala sam plakati. Obećala sam sebi da ću svaki dan živjeti kao da je posljednji. U ovom mom novom svijetu nema pravila. U svakom trenutku želim pronaći ljepotu jer život je kratak i trebamo ga slaviti. Ćao!